Rad sa ogledalom, jedna od najjednostavnijih i najmoćnijih duhovnih praksi. Ako tražite novi psihološki ili duhovni alat koji ćete dodati na svoj repertoar, ne tražite dalje od ogledala u kupatilu. Rad sa ogledalom je konfrontirajući, nesporno i zastrašujući, pomalo neugodan, ali i duboko iscjeljujući. Od svih unutarnjih praksi koje su nam dostupne u 21. stoljeću, rad sa ogledalom je jedno od najjednostavnijih i najmoćnijih. Ne morate izlaziti i bacati novac na hrpu duhovnih parafernalija za samopomoć. Hvala Bogu. Sve što trebate je rad sa ogledalom i ogledalo. To je to. I gotovo svi već imamo pristup jednom. Šta je rad sa ogledalom? Rad sa ogledalom je metoda koju je izvorno razvila inspirativna učiteljica Louisa Hay kao način da dođe u dodir sa unutarnjim ja. Primarna svrha rada sa ogledalom je razvijanje ljubavi prema sebi, brige o sebi i smislenijeg odnosa s drugima. Samo gledanjem u ogledalo u određeno vrijeme svakog dana i nježnim razgovorom sa sobom možete potaknuti suosjećajnu vezu sa sobom. Osjećam se nelagodno dok sjedim ispred ogledala. Zašto? Imam izazov za vas. Sjedite ili stojite ispred ogledala u svojoj kući 5 minuta. Jednostavno zurite u sebe i zadržite kontakt očima. To je sve što morate učiniti. Sad mi recite kako se osjećate. Ako ste poput većine ljudi, osjećate se nelagodno. Možda se osjećate neugodno, uznemireno, zbunjeno, emocionalno ili se javljaju drugi osjećaji kao što su samoprezir i kritika. Zašto se to događa? Kao što piše Louisa Hay u svom dijelu knjige, ogledalo vam odražava osjećaje koje gajite za sebe. Odmah ste svjesni gdje se odupirete i gdje ste otvoreni. To jasno pokazuje koje misli trebate promijeniti ako želite imati radostan, ispunjen život. Drugim riječima, ispred ogledala nema skrivanja. Ispred ogledala hvatamo intiman, a ponekad i bolan pogled u odnos koji imamo sa sobom. Rad sa ogledalom može nam izazvati neugodu u početku jer izlaže našeg unutarnjeg kritičara običnom dnevnom svjetlu. Odjednom sve što osjećamo o sebi, čega možda i nismo svjesni, izlazi na površinu. Ako niste razvili suosjećajni odnos sa sobom, mogli biste biti skloni vjerovanju u svu gadost koju šapuće vaš unutarnji kritičar. Rad sa ogledalom i ponovno povezivanje s unutarnjim djetetom. Drugi razlog zbog kojeg nam rad sa ogledalom može izazvati neugodnost jeste to što izlaže ranjive dijelove našeg unutarnjeg bića. Najvažnije, ogledalo nas može dovesti do toga da se suočimo lice u lice s djetetom u nama. Svi posjedujemo unutarnje dijete. To je jedan od mnogih arhetipova ili oblika energije koji tvore naše strukture osobenosti. Kada gledate u ogledalo, nije neobično osjetiti valove tuge koje vas preplavljaju. Znam da kada sam iskusio tu potištenost, to je moje unutarnje dijete tražilo moju pozornost. Ali iako gledanje u ogledalo ponekad može biti uznemirujuće, ti osjećaji ukazuju na dublji rad koji se događa. Jednostavno gledanje u sebe u ogledalu i suočavanje s unutarnjim djetetom može biti strahovito iscjeljujuća praksa. Što više osjećate, to se više emocionalno pročišćavate i transformirate. Rad sa ogledalom kao portal u vašu dušu. Oči su ogledalo duše, kao što kaže stara izreka, a ogledalo vam daje izravan pristup tom dubljem dijelu vas. Ali najprije se mora dogoditi unutarnji rad. Povezivanje sa svojom dušom ne događa se uvijek odmah tokom rada sa ogledalom, iako može. Obično ćete morati raditi i proći kroz svoje nesigurnosti i samoprezir, prakticirajući ljubav prema sebi prije nego što možete osjetiti svoju dublju unutarnju prisutnost. Ali kako znate da se ponovno povezujete sa svojom dušom? Ne mogu odgovoriti na to pitanje svima, ali za mene moja duša se pojavljuje
Kada mi lice omekša, oči postanu toplije i suosjećajnije, blagi osmih se pojavljuje na mom licu i svjetli oblik energije ispunjava moje tijelo. Osjećaj iznutra je također još jedan znak. Koliko god čarobno i mistično zvučalo, korištenje ogledala kao portala u vašu dušu zapravo je sasvim prirodno. Ne postoji ništa fantazmagorično u tome. Čini se kao da se vratite kući u najsitniji, najcjelovitiji i najmudriji dio sebe. Kako praktikovati rad sa ogledalom? Vodič, korak po korak. Ne postoje službene metode rada sa ogledalom, iako možete isprobati 21-dnevnu praksu koju je Louisa Hay razvila i predstavila u svojoj knjizi. Lično, radije bih rad sa ogledalom prilagodio sebi i svojim potrebama. Evo nekih temeljnih načela rada sa ogledalom koje biste željeli imati na umu ako želite stvoriti vlastitu praksu. Koristite afirmacije koje vam se čine autentičnim. Svakodnevno posvetite tome najmanje 5 minuta. Rad sa ogledalom praktikujte kada ste sami, tako da ne budete uznemiravani. U redu je osjećati se emocionalno, dopustite da osjetite šta god se pojavi. Vodite dnevnik u kojem bilježite neka značajna iskustva. Ovdje je jednostavan korak po korak vodič rada sa ogledalom koji možete koristiti i prilagoditi svojim potrebama. Pod 1. Obvežite se. Rad sa ogledalom stvara najdublju promjenu kada se radi dosljedno tokom drugog vremenskog razdoblja. Preporučujem posvijetiti mu najmanje 5 minuta dnevno, a idealno bi bilo 10 ili više minuta. Pod 2. Mislite na najbolje vrijeme dana. Rad sa ogledalom je fleksibilan i može se lako uklopiti u vaš raspored. Većina ljudi voli praktikovati rad sa ogledalom rano ujutro ili kasno u noći prije spavanja. Također možete ga praktikovati tokom dana dok prolazite pored ogledala. Ako na radnom mjestu nemate ogledalo, uvijek možete koristiti opciju selfija na telefonu gdje okrećete fotoaparat prema sebi. Možete pronaći privatno mjesto za obavljanje svoje vježbe dok ste na poslu. Po 3. Izaberite ili stvorite svoju vlastitu afirmaciju. Možete se pitati zašto koristiti afirmacije. Afirmacije se suprotstavljaju negativnom govoru koji prolazi kroz naše glave. One također pomažu u reprogramiranju naših umova. Kada koristimo afirmacije, potvrđujemo nešto što volimo na sebi ili nešto pozitivno što želimo dati sebi. Možda ćete htjeti stvoriti vlastitu afirmaciju spontano, na temelju toga kako se osjećate kada se pogledate u ogledalo. Na primjer, ako se osjećate ružno u tom trenutku, možete reći sebi: imam predivno srce i dušu, ili šta god vam se čini autentičnim. Ako se osjećate nelagodno u vlastitoj prisutnosti, možete reći: u redu je osjećati se nelagodno, prihvatam sebe ovakvog kakav jesam. Alternativno, možete odabrati i pisati afirmacije i eksperimentirati s jednom afirmacijom svaki dan ili koristiti jednu svaki dan. Evo nekoliko primjera. Učim te voljeti. Spreman sam brinuti o tebi. Volim koliko si savršen. Ja sam dostojan ljubavi. Dovoljan sam. Ja sam upravo ono što trebam biti u ovom trenutku. U redu je što se bojim. U redu je što se osjećam tužno. U redu je što se osjećam nelagodno. Volim koliko je jednostavno moje tijelo. Ja sam lijep. Potpun sam. S ljubavlju prihvatam svoje strahove. Ja sam neuništivi jak. Vjerujem u svoju prirodnu mudrost. Ja sam otvoren i prijemčiv. Vjerujem u sebe. Postoje hiljade afirmacija, tako da je ovo samo mali uzorak. Bilješka o afirmacijama. Ako stvarate vlastite afirmacije, molim vas da ih kreirate na pozitivan način. Mnogi praktikanti koji rade sa afirmacijama, kao što su oni koji proučavaju NLP, tvrde da nesvjesni um ne razumije negativnost i može pretvoriti svaku negativno formuliranu afirmaciju u obrnutom smjeru. Na primjer, umjesto da kažem: ja nisam bezvrijedan, ja sam dostojan, kažem: ja sam dostojan,
Ili umjesto da kažem neću biti zloban prema sebi, ja kažem ja se lijepo odnosim prema sebi. Isto tako, poenta afirmacija ne znači uljepšati vaše stanje, kako se osjećate. Ako stvarno ne možete sebi reći u ogledalo volim te, onda nemojte. Poenta nije biti neiskren. Cilj je ponuditi iskrenu ljubav prema sebi. Ako se afirmacija poput volim i prihvatam čini preteška, fokusirajte se na blažu afirmaciju kao što je učim te voljeti i prihvatati ili želim te više voljeti i prihvatati. Po 4. Ponavljajte svoju afirmaciju s osjećajem, bilo glasno ili u glavi. Ponovite svoju afirmaciju barem 10 puta. Louisa Hay preporučuje barem 100 puta, ali to može izgledati pretjerano u početku. Dakako, što više ponavljate svoju afirmaciju sa iskrenošću, to će dublji utjecaj imati. Zato pokušajte postaviti realan broj i držite se toga. Uvijek možete povećati broj izgovorenih afirmacija dok gledate u ogledalo kako napredujete kroz praksu. Kada izgovorite svoju afirmaciju, važno je pogledati se ravno u oči. Vi možda također želite koristiti svoje ime, jer to šalje snažnu poruku vašem nesvjesnom umu. Na primjer, možda ćete htjeti reći: cijenim koliko si brižan. Sada stavite svoje ime. Volim te. Dodajte svoje ime. Pod 5. Prihvatite sve emocije koje se pojavljuju. Normalno i dobro osjećati se uznemireno. Ako osjećate potrebu za plakanjem, prepustite se. Otpuštajte stare načine postojanja, a to je snažno djelo. Vi možda također želite sebi dati zagrljaj, što je također predivno terapijski. Vrlo je vjerovatno da ćete se u nekom trenutku osjećati emocionalno. A to je zato što stara zamrznuta bol u vama, koja je izgrađena tokom godina, izlazi na površinu. Ponekad emocije koje osjećamo tokom rada sa ogledalom potiču iz djetinjstva, osobito ako su intenzivne. Ako je to slučaj, utješite svoje unutarnje dijete priznajući ga u sebi dok se gledate u ogledalo. Možda ćete htjeti izgovoriti riječi poput u redu je, vidim te, razumijem, ovdje sam za tebe, volim koliko si hrabar, stavite ime. Istraživanje emocija vjerovatno će biti teže muškarcima nego ženama. Pitate se zašto? Pa muškarci su uvjetovani da stoički sve podnosi i time mjere svoju muškost, ali istina je da je stoik samo još jedna riječ za emocionalno distancirane. Ne postoji ništa hrabro izbjegavanju emocija. Ako ste muškarac, treba će vam dodatno uvjeravanje i suosjećanje kroz ovu fazu rada. Imajte pri ruci neke duboke afirmacije i spremnost da svoju emocionalnu otvorenost vidite kao pravu snagu. Pod 6. Zapišite svoja otkrića. Važno je da tokom rada sa ogledalom vodite dnevnik. Ne morate pisati duge odlomke o svojim iskustvima ako vam to ne odgovara. Napišite rečenicu ili dvije. Zabilježite kako se osjećate, čak i ako to znači izražavati se kako se osjećate glupo i što je izašlo iz toga. Ne morate svaki dan voditi dnevnik rada sa ogledalom, ali provjerite jeste li zapisali sva značajna iskustva koja ste imali. Sve nove emocije, misli, otkrića trebaju se zabilježiti. Na taj način moći ćete pratiti svoju emociju i napredak. Rad sa ogledalom je jednostavan, ali nevjerovatno osnažujući. Toliko se iscjeljujućeg rada može obaviti jednostavnim promatranjem sebe u ogledalu, izražavanjem ljubavi prema sebi. Jedna od najupečatljivijih prednosti rada sa ogledalom jeste kako ono utiče na vaše odnose. Razvijajući više ljubavi prema sebi, život postaje skladniji i vaše veze s drugim se mogu značajno poboljšati. Istina je da je ljubav prema sebi jednaka ljubavi prema drugima, ali ne morate vi vjerovati. Iskušajte sami rad sa ogledalom. Ako ste se bavili ovim fascinantnim alatom, podijelite svoja iskustva. Koji je dio rada sa ogledalom najteži za vas? Kako nadvladati te poteškoće? Mateo Sol, atma.hr, obrada treća dimenzija. Pretplatite se na naš kanal. Hvala vam.